Dobar dan, dragi osmaši. Putovanje u fantastični svijet rečenica započet ćemo sastavnim i rastavnim rečenicama. A vi ćete danas putovati od mašte do znanosti, od prošlosti do budućnosti, od stvarnih do nestvarnih svjetova. Zaključit ćete o odnosu sadržaja, odnosno značenja su rečenica. Razlikovat ćete nezavisno složene, sastavne i rastavne rečenice s obzirom na njihovo značenje. Razlikovati veznike sastavnih i rastavnih rečenica, te primjenjivati pravilo o pisanju zareza u sastavnim i rastavnim rečenicama. Za praćenje ove video lekcije pripremite bilježnicu i pisaći pribor. Već znate da video lekciju možete zaustaviti u svakom trenutku kako biste nešto zapisali ili ponovili. A sada zamislite da ležite na ovoj livadi i promatrate nebo. Iskažite svoje osjećaje, misli i pitanja koja u vama potiču pogled na ovo predivno zvjezdano nebo. Pročitajte sljedeće tvrdnje i odvojite one s kojima se slažete. Na taj način provjerit ćete koliki ste poznavatelj tajni svemira. Ako imate 5 do 6 pozitivnih odgovora, to znači da ste pravi zaljubljenici u tajne svemira. I da bismo od vas mogli učiti o crnim rupama, velikom prasku, malim zelenima. Ova i ostale video lekcije u temi Fantastični svijet rečenica bit će vam pravo zadovoljstvo. Ako pak imate 3 do 4 odgovora da, možda i niste baš neki veliki poznavatelji svemira, ali je očito da vas zanima ta tema. Ova i ostale video lekcije u temi Fantastični svijet rečenica možda u potpunosti probude i vaše zanimanje za temu. Ako imate samo jedan do dva odgovora da, očito je da vas ne zanimaju tajne svemira, ali nastavite pratiti ovu i ostale video lekcije u ovoj našoj temi i saznaćete mnoge zanimljivosti o svemiru. Na sljedećem slajdu pročitat ćete tekst o sunčevom sustavu. Čitajući, napišite kratke bilješke prema sljedećim uputama. Zapišite činjenice koje ste već znali, činjenice koje su vam bile najzanimljivije, te planet o kojem biste željeli više saznati. Zaustavite slajd i pročitajte zanimljivosti o sunčevu sustavu. A sada se ponovno spustite na Zemlju i pronađite značenja riječi sastavni i rastavni. Zaustavite slajd i pronađite značenja tih riječi. Dakle, sastavni znači koji sastavlja, povezuje dva ili više dijelova cjeline, odnosno sadržaja. A rastavni znači onaj koji rastavlja, razdvojni, koji sadržava dvije mogućnosti koje jedna drugu isključuju. A sada odgovorite na pitanje. Od kojih se elemenata sastoji Sunce? Čega je Sunce jedini izvor ostalim planetima? Što možete vidjeti na Merkuru? Na kojim planetima postoji voda? Koja su dva najveća planeta? Zaustavite slajd ili, ako je potrebno, vratite se na prethodni tekst i odgovorite na ova pitanja. Dakle, Sunce se sastoji od vodika i helija. Jedini je izvor topline i svjetlosti za ostale planete. Na Merkuru možete vidjeti dva izlaska i dva zalaska Sunca. Na Zemlji i Marsu postoji voda, a najveći su Jupiter i Saturn. Podsjetite se još jednom što znači riječ sastavni i odgovorite kako su dijelovi vaših odgovora sastavljeni, to jest povezani. Što povezuje vodik, heli, toplinu, svjetlost itd. Mislim da je jednostavno, dakle, povezani su veznikom i. Na sljedećem slajdu pročitajte tekst o nastanku svemira. Čitajući, napravite kratke bilješke prema uputama. Zapišite. Što vam je bilo poznato o nastanku svemira? Ono što vam je bilo nepoznato o nastanku svemira. Te rečenicu koja je u vama potaknula znatiželju. Zaustavite slajd i pročitajte zanimljivosti o nastanku svemira.
Najprije pročitajte rečenice, a zatim izdvojite rečenicu u kojoj sadržaj jedne i druge rečenice imaju nešto zajedničko i čine jednu cjelovitu misao, odnosno informaciju. Mnogo je teorija o nastanku svemira. Točno ćemo znati kako je nastao svemir kada netko od znanstvenika u potpunosti dokaže svoju teoriju, a to se još nije dogodilo. A što pouzdano znamo? Svemir je beskonačan i u njemu se čuvaju mnoge tajne. U kojoj rečenici sadržaj jedne i druge rečenice imaju nešto zajedničko? Sigurna sam da ste izdvojili rečenicu "Svemir je beskonačan i u njemu se čuvaju mnoge tajne." Objasnite sada po čemu ste zaključili da je rečenica nastala od dviju surečenica, te da su sadržaj rečenica sastavljeni. Ako je potrebno, zaustavite slajd. Ova rečenica ima dva predikata. To su "je beskonačan" i "se čuvaju". A opet ste mogli po vezniku "i" uočiti da su sadržaj sastavljeni. Preoblikujte sad ovu složenu rečenicu na ishodišne rečenice. Dakle, od kojih se ona dviju rečenica sastoji? Prva rečenica je "svemir je beskonačan", a druga "u njemu se čuvaju mnoge tajne". U ovome tekstu uočite i druge rečenice u kojima su sadržaj i surečenica sastavljeni. U tome će vam pomoći ako odgovorite na sljedeća pitanja, odnosno prepišete rečenice koje sadržavaju odgovore na pitanja. Što ste saznali o širenju svemira? Kakav je svemir bio na početku, a kakav je danas? Što znamo o tajnama svemira? Što nismo željeli previše objašnjavati u ovome tekstu? Dakle, trebali ste ovako odgovoriti na pitanja, odnosno prepisati sljedeće rečenice. Naime, svemir se počeo širiti iz točke velike gustoće, te se širi do danas. Najprije je bio homogena juha nepoznatih čestica, pa je postao hladan s milijardom galaksija. Mi ne razumijemo sve te tajne, niti ćemo ih ikada razumjeti. Sada nećemo objašnjavati Hubbleov zakon ni istraživati epohe svemira. Sada razdvojite ove složene rečenice na ishodišne te uočite veznike. Zaustavite slajd i učinite to. Dakle, prvu rečenicu razdvojit ćete na "svemir se počeo širiti iz točke velike gustoće. Širi se i danas." Drugu, "najprije je bio homogena juha nepoznatih čestica. Postao je hladan s milijardom galaksija." Treća rečenica je nastala od ovih ishodišnih rečenica. "Mi ne razumijemo sve te tajne. Nećemo ih nikada razumjeti." A četvrta, "sada nećemo objašnjavati Hubbleov zakon. Nećemo istraživati epohe svemira." Uočite sada i veznike. Nadam se da nije bilo teško. A veznici su i, pa, te, ni i niti. Usporedite rečenice u lijevome i desnome okviru i uočite kada upotrebljavamo veznike i, pa, te, a kada ni i niti. Ponovno pročitajte te rečenice i uočite razliku. Veznike i, pa, te upotrebljavamo u rečenici u kojem su obje ishodišne rečenice jesne, a ni i niti kada je prva rečenica niječna, a druga jesna. Usporedite ponovno rečenice u lijevom i desnom okviru i uočite u kojima je veznik ispravno upotrijebljen.
Je li ispravno? Mi ne razumijemo tajne, niti ih nećemo razumjeti. Ili, mi ne razumijemo tajne i nećemo ih razumjeti. Je li ispravno? Sada nećemo objašnjavati, ni nećemo istraživati. Ili, sada nećemo objašnjavati i nećemo istraživati. U ovom desnom okviru rečenice su ispravno napisane. Ako je u drugoj surečenici također niječni glagol, surečenice povezujemo veznikom i. Još jednom pročitajte ove rečenice, proučite ih i uočite pravopisna pravila o pisanju zareza u sastavnim rečenicama. Piše li se zarez ispred sastavnih veznika i, pa, te, ni, niti? Jasno je da ste uočili da se zarez ne piše. Zaključite služeći se uputama, pa zapišite. Odredite kakve su sve ove rečenice po sastavu. Jesu li jednostavne ili složene? Nadam se da ste zapisali da su složene, i to nezavisno složene. Izdvojite veznike kojima su povezane surečenice. Mislim da ni ovo nije teško. To su veznici i, pa, te, ni, niti. Kada upotrebljavamo veznike i, pa, te, a kada veznike ni, niti? I, pa, te upotrebljavamo u jesnim rečenicama, a veznike ni, niti u niječnim rečenicama. Objasnite u kakvom su odnosu sadržaji surečenica. Nadam se da ni ovo nije teško. Oni su, naravno, sastavljeni. I navedite pravilo o pisanju zareza u sastavnim rečenicama. Vidjeli ste da se sastavne rečenice većinom pišu bez zareza. A sada je vrijeme za mali odmor. Postavite pitanje koje vas zanima o svemiru gledajući ovaj prometni znak i pokušajte odgovoriti na njega. Sigurna sam da ste pitali jesmo li sami u svemiru. Zaustavite ponovno slajd i pročitajte mišljenja o postojanju drugih bića u svemiru. Navedite osjećaje koji vas obuzimaju dok razmišljate postoje li i druga bića u svemiru. A zatim i mišljenje s kojim se najviše slažete. Najprije se podsjetite što znači riječ rastavni. Zatim pročitajte još jednom rečenice i uočite rečenice u kojima su sadržaji dviju surečenica rastavljeni. Dakle, u kojima sadržaj jedne surečenice isključuje drugi. Vjerujete li da smo sami u svemiru ili ne vjerujete? Dobitnik Nobelove nagrade za fiziku, Enrico Fermi, se pita. Ako svemir postoji skoro 14 milijardi godina, to znači da su druga bića imala dovoljno vremena da nas kontaktiraju. Pa gdje su svi? U kojoj rečenici su sadržaji dviju surečenica rastavljeni? U rečenici vjerujete li da smo sami u svemiru ili ne vjerujete? A u sljedećem tekstu? Stephen Hawking smatra kako se ljudi igraju opasnim stvarima kada pokušavaju kontaktirati vanzemaljce i vjeruje da bi je oni, kada bi otkrili Zemlju, htjeli pokoriti. Pisac romana 2001. Odiseja u svemiru dilemu je riješio jednostavno rekavši ili smo sami u svemiru ili nismo. U kojoj su ovdje rečenici sadržaj dviju surečenica rastavljeni? U rečenici ili smo sami u svemiru ili nismo. Proučite još jednom ove dvije rečenice i uočite. Pa zapišite. Koji su predikati? Zaustavite slajd
i podcrtajte predikate. To su u prvoj rečenici vjerujete, ne vjerujete, a u drugoj smo sami, nismo. Kakve su te rečenice po sastavu? Jednostavne ili složene? One su naravno složene, i to nezavisno složene. Razdvojite ove dvije rečenice na ishodišne rečenice. Zaustavite slajd. Rečenica vjerujete li da smo sami u svemiru ili ne vjerujete sastoji se od rečenica vjerujete li da smo sami, ne vjerujete. A rečenica ili smo sami u svemiru ili nismo se sastoji od ovih ishodišnih rečenica. Sami smo u svemiru, nismo sami u svemiru. Sada uočite veznike kojima su povezane su rečenice. To su veznici ili u prvoj rečenici, odnosno ili ili u drugoj rečenici. Pišu li se zarezi? Kao što vidite, zarez se ne piše. Dakle, ovakve rečenice nazivaju se rastavne rečenice. Poigrajte se rečenicama i zamislite da ste sreli vanzemaljca. Najprije opišite njegov izgled upotrijebivši sastavne rečenice s veznicima i te. Zatim navedite što vam je rekao upotrijebivši sastavne rečenice s veznicima pa, ni, niti. I na kraju mu postavite tri pitanja upotrijebivši rastavne rečenice. Ovdje provjerite svoje znanje o sastavnim i rastavnim rečenicama. Koja je od rečenica sastavna? Samo su dvije stvari beskonačne, svemir i ljudska glupost. Ili rečenica, legao sam na travu i oči su mi bile ispunjene zvijezdama. Biće vam lakše ako najprije podcrtate predikate, pa ćete točno znati koja je rečenica sastavna. Zaustavite slajd. Sastavna je rečenica pod B. U kojoj je rečenici veznik pravilno upotrijebljen? Ne možete tražiti od zvijezde da vam ispuni želju i ne učini ništa u isto vrijeme. Ili, ne možete tražiti od zvijezde da vam ispuni želju ni ne učini ništa u isto vrijeme. Koja je rečenica točna? Zarez je pravilno upotrijebljen u rečenici pod A. U sljedećim rečenicama podcrtajte predikate pa uočite rečenicu čiji su sadržaji povezani u sastavnu rečenicu. U početku nije bilo nijedne zvijezde na nebu, a kad su ljudi naučili voljeti, njihova srca su se uzdigla do neba i postala zvijezde. To znači da u svijetu postoji toliko ljubavi koju ne možemo ni zamisliti. Zaustavite slajd, najprije podcrtajte predikate i uočite sastavnu rečenicu. To je rečenica, njihova srca su se uzdigla do neba i postala zvijezde. Koja je od ove dvije rečenice rastavna? Biste li više voljeli gledati dva izlaska ili dva zalaska sunca? Ili, je li želja za upoznavanjem vanzemaljaca hrabrost ili je glupost? I opet će vam biti lakše ako najprije podcrtate predikate. Točna je rečenica pod B. Za domaću zadaću odaberite jedan od zadataka za samostalan rad. Možete napisati kratku priču o susretu s izvanzemaljcem tako da upotrijebite sastavne i rastavne rečenice sa svim veznicima. Možete na kraju i nacrtati lik izvanzemaljca kojeg ste opisali. Ili možete napraviti grafički prikaz o sastavnim i rastavnim rečenicama, a kada naučite suprotne, zaključne i isključne rečenice, dopunite ga. Možete na internetskim stranicama saznati što su crne rupe,
U najzanimljivijem tekstu podcrtajte sastavne i rastavne rečenice. A ako vam znanost o svemiru i nije tako privlačna, a volite povijest, pogledajte drevne vanzemaljce. Ako volite filmove, nećete pogriješiti ako pogledate Zvjezdane ratove. Isto tako, ako volite čitanje, predlažem Enciklopediju likova iz Zvjezdanih ratova. A ako se jednostavno želite smijati, svakako pogledajte Teoriju velikog praska. I tako smo, dragi osmaši, došli do kraja još jedne video lekcije iz hrvatskog jezika. Ako vam i dalje nisu privlačne tajne svemira, ostanite na zemlji. I ona skriva još mnogo tajni. Hvala vam na pažnji i do neke druge video lekcije. Doviđenja.